Javni poziv za učešće u programu obuka i rad otvoren je do 15. novembra. U njegovu realizaciju izdvojeno je 2 miliona konvertibilnih maraka za Tuzlanski kanton. Planirano je da bude obučeno negdje oko 700 osoba, a njih oko 420 da i ostane u radnom odnosu. O čemu se zapravo radi jeste da javni poziv je namijenjen poslodavcima sa područja federacije i Tuzlanskog kantona, a ciljna grupa su nezaposlene osobe koje su prijavljene na evidenciji bez obzira da li imaju već neko radno iskustvo, bez obzira koju školu su završili. Sufinansiranje troškova obuke i zapošljavanja bit će realizovano na dva načina u zavisnosti od izbora poslodavca. U prvoj varijanti ide obuka do 3 mjeseca i zapošljavanje do 6 mjeseci, a u drugoj varijanti obuka do 3 mjeseca i zapošljavanje do 12 mjeseci. Koliko se u stvari refundira mjesečno, za obuku je izdvojeno nešto malo više od 350 konvertibilnih maraka po mjesecu, po osobi, a zapošljavanje dužan je poslodavac da ostavi do 60% osoba koje prođu obuku, dužan je da ih i ostavi u radnom odnosu, a nakon isteka 6 mjeseci Federalni zavod refundira jednokratno po 600 maraka po osobi. A u drugoj varijanti gdje je zapošljavanje do 12 mjeseci, za prvih 6 mjeseci zapošljavanja poslodavac nosi sve troškove, a za drugih 6 mjeseci Federalni zavod refundira po 500 maraka mjesečno po osobi. Riječ je o obuci radnika do 3 mjeseca, a zatim zapošljavanju do 6 mjeseci ili do godinu. I dalje vlada veliko interesovanje poslodavaca s područja Tuzlanskog kantona za ovaj način zapošljavanja. Javni poziv se nalazi i obrasci na stranci Federalnog zavoda, a sve upute, pomoć oko apliciranja mogu dobiti također u službi za zapošljavanje ili lično ili putem telefona, maila, kako god njima više odgovara. Sredstva planirana za program obuka i rad još su raspoloživa, navode u službi.